Dakle, zašto bi u kampanji postojao samo jedan artefakt? To je glupo. Treba postojati barem jedan po playeru. Ili, ako DM želi biti zao, jedan manje od broja playera. Uglavnom, dobrodošli. Današnja tema je zapravo namijenjena Dungeon Masterima. Dakle, igrači, vama je zabranjeno gledati ovaj video. I jeste li prestali gledati? Evo, nakon upozorenja krećemo brzo na temu. Najprije ću ukratko objasniti što artefakti jesu, a što definitivno nisu. Pa onda u drugom dijelu ovog kratkog videa krećemo na srž same stvari. Što su artefakti? Pa to svi znaju. Ultramoćni, legendarni, magični predmeti koji sadrže dovoljno magične moći da se i avatarima bogova tresu gaće ako se moraju suočiti sa njima. Ili su toliko suptilni da običan prsten nevidljivosti tjera hobite da mu tepa, a istovremeno tisućljećima pokušavaju doći do jednog prsta. Ono što oni definitivno nisu. Artefakti nisu glorificirani, nabrijani magični predmeti, tipa longsword plus 8 sa imunitetom na krdu bizona. Ne postoji način da ih naprave smrtnici, bilo obični ili neobični. Jer čak i u legendarna doba visoke elven magije, netherilske magije, nisu ih izrađivali wizardi nikakve razine majstorstva. Avanturistima artefakt ne može biti dio standardne opreme, nikako. Zapravo, moglo bi se točnije reći da su na trenutak u vremenu i prostoru ovi avanturisti dio opreme pojedinog artefakta. U dugoj povijesti u kojoj je artefakt promijenio puno avanturista i oportunista. No ništa nije vječno. Pa možda se na kraju i pronađu neki pojedinci neslomljive volje, velike sreće i determinacije koji na kraju i uspiju smjestiti artefakt na mjestu na kojem bi taj artefakt trebao biti. Naprimjer, u lavi specifičnog vulkana kojeg gleda vatreno oko ili možda vraćan u ruke avatara boga koji liječi reumu da širi dobro po svijetu. Svaki artefakt je unikatan, napravljen je sa svrhom. Gotovo svaki je inteligentan na neki način i ima svoju osobnost, priču, sve. Zapravo, artefakt bi se moralo tretirati kao NPC-a, non-player karaktera, oko kojeg se vrti glavni tok priče u kampanji. Barem u vremenu u kojem se artefakt pojavljuje, jer sljedeća bitna stvar o artefaktima je ta što on ne bi trebao biti prisutan ili aktivan cijelo vrijeme trajanja kampanje. Općenito predugo vremena. Osim možda ako se nalazi u rukama seljaka koji je kopajući po njivi iskopao mač demon princa pa je postao i sam teror vladar u regiji, a bivši kralj na koljenima moli avanturiste da mu vrate njegovo bivše kraljevstvo. Zapravo ovo zvuči sumnjivo dobro kao postavljanje temelja za kampanju ili bar neki dobar dio priče. Dolazimo do zanimljivog dijela. Susreta avanturista sa dotičnom stvari. Pronalazak može biti kruna postignuća ostvarena u mnogo mjeseci ili čak godina istraživanja, otkrivanja tragova, vucaranja po neugodnim mjestima, trošenje brda blaga da bi pronašli taj artefakt da mogu riješiti nekakav svjetski problem. Suprotno tome, može biti potpuno slučajan pronalazak, ali samo na izgled slučajan. Relativno neugledan predmet u zmajevom blagu. No, s tom tijarom koju playerova bardica od tada nosi, nešto ne štima. Mislim, tijara je očito magična, možda i vrlo magična, a ne da se identificirati. Nije se dala istopiti, na užas i nevjericu igračevog barbara nije se dala slomiti ni na manje komade. Dapače, pokušaj otkrhnu dio oštrice njegove magične sjekire. A svejedno, na tijari nedostaje središnji dragulj. Sve to. Od trena u kojem ga je našla, bardica izgleda nije svoja. Čudno se posesivno ponaša, čak je onaj barbar dobio šamar, što definitivno nije tipično za nju. Sad, zašto bi artefakt bio nekakav mali lagani predmet kojeg ljudi nosaju okolo? Artefakt može biti zamišljen na totalno drugčiji način. Recimo da je nepomičan, u nekoj nedođi, bogu iza leđa legendarne velike orgulje koje je napravio bogu umjetnosti i glazbe,
a uz čiju isključivu pomoć se može navesti demon iz pakla da pusti suzu. Recimo da je takva suza ključna za nekakvu ludu komponentu za magiju na kojoj PC radi. Ali nije samo pronalazak i put do tih orgulja trnoviti dug. Korištenje je na vlastitu odgovornost, mislim piše na uputstvima za uporabu. Ima par kvaka. Bog je bio neka vrsta hobotnice, sretno s pronalaženjem načina da Bard koristi to čudo sa 4 klavijature, 3 reda papuča i to kao maestro naravno. A glazba pisana da dotakne dušu nalazi se ispod 3 mora i nalazi se na svilenom koncu kao niz raznih bisera. A što je sa 2 artefakta u kampanji? Je li više bolje? Po mom skromnom mišljenju, jedan je i više nego dovoljan za dugo fizičkog, realnog vremena, ne samo vremena u kampanji. Drugi predmet iste ili slične razine moći bi oba artefakta instantno učinio daleko manje unikatnima, moćnima, zanimljivima. Znate ako je jedan, može biti jedan, ali ako su 2, onda je treći tu negdje iza ugla ili slično. Stvorile bi se očekivanja kod igrača. Zapravo cijeli svijet u kampanji bi postao daleko magičniji, ali i običniji. Ako se bore 2 artefakta, kud se guraš? Teško ostaje mjesta za bilo koju drugu ideju vrijednu spomena. Artefakti iz knjiga, romana, literatura, filmova, to već postoji. Dungeon Masteri, koristite maštu, budite kreativni, slomite svako pravilo koje vam smeta. Artefakti imaju tu tendenciju, za to služe. Evo još jedne možda nove ideje. Što ide u skoro svaki artefakt? On je možda jedinstven, ali sve te legende, priče, moć, pusta stoljeća postojanja, te čudnovato pojavljivanje, nestajanje u svijetu, artefaktu daju zapravo dobru šansu da se oko njega stvore, bilo namjerno ili slučajno, cijeli kultovi i organizacije. Jedan kult ga štuje, čuva, želi ga koristiti, a drugi kult ga mrzi, traži, ga želi uništiti artefakt. To nas dovodi i do posljednje točke ovog predstavljanja tih legendarnih čuda. Kako ga dobro uništiti? Pa, njegova povijest, izvorište, odnosno postupak na koji je načinjen, može biti jedna strana i način na koji se takav predmet može i odčiniti. No, može se pristupiti i suprotnosti, pun intended. Možda je jedini način njegovog uništenja doticaj sa istom ili većom moći, ali suprotno polariziranom. Na primjer, način da se uništi palica koja liječi sve bolesti što postoje je da je osobno slomi božanstvo bolesti, sjedeći na svom tronu u centru svoje moći. Sretno vam bilo s dolaskom na to mjesto ili bježanje s tog mjesta ako palicu želite spasiti. I za sam kraj, komentirajte, subscribe-ajte se, lajkajte video, kanal, cijeli YouTube ili budite buntovni pa nemojte. Vi imate moć, lajkajte.